Lijep pozdrav, dragi učenici, nakon prvotnog uvodnog sata u sintaksu i nakon učenja gramatičkih veza u sastavnicama sintagme, danas ćemo krenuti nešto dalje sa našim gradivom i učit ćemo podjele sintagmi s obzirom na službu, odnosno funkciju, zavisne sastavnice. Inače, zavisna sastavnica u sintagmi može glavnoj sastavnici biti atribut, na primjer zanimljiv roman, čovjek od čelika, potom apozicija, recimo titan promete, objekt, recimo čitati priču, ili priložna oznaka, recimo čitati glasno i čitati u sobi. To ste mogli isto tako primijetiti kad smo učili gramatičke veze među sastavnicama sintagme. A sada učimo nešto više o tome i vidimo kakvu može službu imati zavisna sastavnica u odnosu na glavnu. Pa prema tome razlikujemo tri vrste sintagmi. To su odredbene ili atributne, dopunske ili objektne i okolnosne ili adverbijalne. Na samome početku riješite sljedeći zadatak. Razvrstajte navedene sintagme u tablicu Dakle, u prvi stupac stavite sintagme sastavljene od atributa imenice, u drugi sintagme sastavljene od glagola i objekta, a u treći kombinaciju glagola i priložne oznake. Sintagme su sljedeće: posjetiti muzej, pričati o vremenu, najbolja priča, dugo razgovarati, šetati lagano, duboka misao, dobar stroj i park Maksimir. Potom usporedite sva rješenja s onima koje ćete vidjeti na slajdu. Odredbene ili atributne sintagme su najbolja priča, duboka misao, dobar stroj i park Maksimir. Zatim dopunske odnosno objektne su posjetiti muzej, pričati o vremenu i okolnostne odnosno adverbijalne su dugo razgovarati i šetati lagano. Mogli ste primijetiti da odredbena odnosno atributna sintagma, to je takva sintagma u kojoj zavisna sastavnica pobliže određuje glavnu i ima službu njezine atribute ili apozicije. Ona je najčešće rezultat sročnosti, recimo prvi koraci, ali može biti i rezultat upravljanja, na primjer dio dana. Potom dopunska, odnosno objektna sintagma. Ona je takva, kod koje zavisna sastavnica dopunjuje glavnu sastavnicu označujući predmet radnje. Glavna je sastavnica pritom uvijek glagol, a zavisna imenska riječ u nekom od zavisnih padeža. Uvijek je rezultat upravljanja, na primjer tražiti ljude, gubiti vrijeme itd. Dalje Također imamo još i okolnosno, odnosno adverbijalnu sintagmu. To je sintagma u kojoj zavisna sastavnica dopunjuje glavnu, označujući okolnost u kojoj se vrši glagolska radnja. Glavna je sastavnica uvijek glagol, a zavisna prilog ili imenska riječ u nekom od zavisnih padeža. Može biti rezultat pridruživanja, na primjer hodati spora, ili upravljanja, na primjer otisnuti se veslima. Nakon što smo naučili gramatičke veze među sastavnicama sintagme i nakon što smo vidjeli kakvu službu odnosno funkciju može imati zavisna sastavnica u odnosu na glavnu sastavnicu sintagme, pokušajte sada samostalno riješiti zadatke iz radne bilježnice. Dakle, u četvrtom zadatku na prazne crte trebate upisati vrstu sintagme s obzirom na vrstu gramatičke veze među sastavnicama sintagme, a riječi odnosno sintagme su sljedeće: dramski tekst, tragedija Antigona posljednji Stipančići, prikazati predstavu, filozof Aristotel, malo imati, grčka tragedija, platiti ulaznicu, obožavati nekoga, opirati se svemu, lagano se spuštati i obratiti se kreontu. Potom usporedite svoje rješenja s onima koje ćete vidjeti na sljedećem slajdu. Dakle, tramski tekst tragedije Antigona, posljednji Stipančići, sva tri primjera označavaju sročnost prikazati predstavu glagolsko upravljanje, filozof Aristotel stročnost, malo imati pridruživanje, grčka tragedija sročnost, platiti ulaznicu glagolsko upravljanje, isto kao i obožavati nekoga i opirati se svemu, lagano se spuštati pridruživanje i obratiti se kreontu glagosku upravljanje. Potom samostalno riješite peti zadatak. Sada na prazne crte morate napisati vrstu sintagme s obzirom na službu zavisne sastavnice u odnosu na glavnu. Primjeri su sljedeći. Ljubavna strast, naša publika, poklanjati pozornost, poljubiti zemlju, ljetost dočekati, nemirno promatrati, jesenje veće, osjetiti nedostatak, znati otprilike, mnogo razmišljati, položiti ispit te bezazlena pjesma. Potom usporedite svoja rješenja s onima koje ćete vidjeti na sljedećem slajdu. Dakle, ljubavna strast i naša publika obuhvaćaju atributnu sintagu. Potom poklanjati pozornost objektna, isto kao i poljubiti zemlju, ljetos dočekati okolnosna, kao i nemirno promatrati, potom jesenje veće atributna, osjetiti nedostatak objektna, znati otprilike okolnosna, isto kao i mnogo razmišljati, položite ispit objektna te bezazlena pjesma, atributna sintagma. Potom, za kraj, riješite sada još i šesti zadatak. U njemu naime trebate dopisati riječ ili riječi tako da rezultat odgovara sintagmi na desnoj strani. Dijelu sintagme sekretati dodajte još riječ ili riječi kako biste dobili okolnosnu sintagmu, riječi grad, dakle još jedan dio kako biste dobili atributnu sintagmu, gledati još nešto kako biste dobili dopunsku sintagmu, potom riječi zadatak dodajte, riječi ili riječi kako biste dobili dopunsku sintagmu, riječi zalogaj isto tako nešto kako biste dobili atributnu sintagmu, te riječi govoriti isto tako jedan dio kako biste dobili okolnostnu sintagmu s obzirom na to da vaši rezultati odnosno vaša rješenja mogu biti nešto drugačija na slajdu koji ćete vidjeti nalaze se pretpostavljena rješenja vi usporedite ta rješenja sa svojima kako biste otprilike mogli vidjeti je li vam to što ste upisali na ove crte dobro ili ne ali najvjerojatnije vam se što se primjera tiče neće podudarati ali to ne znači da su vaši primjeri pogrešni samo ih usporedite sadržajno i značenski s onime što ćete sada vidjeti dakle imate recimo primjere sporo se kretati za okolnosnu sintagmu potom veliki grad za atributnu sintagmu gledati film dopunsku sintagmu riješiti zadatak dopunska sintagma ukusan zalogaj atributna sintagma i govoriti razgovjetno okolnosna sintagma Provjerite sada svoja rješenja s ovima i ako vidite da nešto odstupa, recimo ako odstupa određena vrsta riječi ili slično, ili ako niste sigurni da su vaši individualni odgovori točni, slobodno mi pošaljite na privatne poruke na Jameru i odgovorit ću vam jesu li vaši odgovori točni ili nisu. Evo dragi učenici, došli smo i do kraja još jedne video lekcije. S obzirom na to da smo sada uzeli jedan dosta veliki dio gradiva vezan za sintaksu, odnosno dio sintakse. Na sljedećem slajdu hrvatskoga jezika učit ćemo, odnosno, vježbat ćemo sve ono što smo naučili na novim primjerima. Za sva vaša pitanja otvorena sam i slobodno mi se u bilo kojem trenutku možete javiti. A do sljedeće video lekcije i do slu sljedećega slušanja i gledanja šaljem vam lijep pozdrav.